Ilustrirana biografija Divan Mladić Petar Barbarić nakon pola godine marljivog rada ugledala je svjetlo dana i pred Ljubušacima. Projekt smo započeli kako bismo Petra Barbarića spasli od zaborava i da mu vratimo u Ljubuško mjesto koje njemu i pripada. Mi smatramo da ovim projektom on može uspostaviti suradnju ne samo između Ljubuškog i Travnika, nego između naše osnovne škole Tina Ujevića u Vitini i Katoličkog školskog centra u Travniku. Vedre ilustracije crtale su učenice 7. razreda osnovne škole Tina Ujevića u Vitini uz mentorstvo njihove vjeroučiteljice. Bilo je tu puno posla, trebalo ih je prvo sve naučiti o Petru Barbariću. Prvo su trebale par sati slušati mene kako sam ih ja učila, pričala o Petru Barbariću. Zatim smo posjetili Šiljevište, razgovarali s obitelji. Nakon toga smo posjetili Travnik. I u sklopu tog projekta organizirali smo još dosta zanimljivosti. Na primjer, opremili smo školsku i gradsku knjižnicu knjigama o Petru Barbariću koje su im nedostajale. Ja sam nacrtala dvije slike, evo ovo je jedna, ovo je Petar Barbarić u molitvi, a ovo je druga, samo malo, ovo je Petar Barbarić, njegovo krštenje. Koliko ti je dugo trebalo da nacrtaš ove fotografije? Pa, mi smo se zajedno sastajali poslije škole, poslije nastave, onda smo zajedno crtali tako nekoliko dana i ovo je rezultat. Ja sam nacrtala ovu naslovnu fotografiju, baš mi je drago što je izabrana moja. Nacrtali smo nekoliko crteža i izabrana je moja. Evo, crtala sam ovu sliku, ovo predstavlja Petrovu smrt kada je zadnji put na krevetu uz svoje prijatelje i uz druge svećenike izdahnuo i zadnja posljednja riječ mu je bila Isus. Ovo me jako inspiriralo zato što sam dosta čula o njegovu životu od naših nastavnica. Slikovnica je pokazala kako Petar Barbarić ujedinjuje rodnu Hercegovinu i voljenu Bosnu, a njegovo uzdizanje na čast oltara s radošću iščekuju njegovi Klobuk i Travnik. Ja ću reći ovo jedan molitvenik za djecu o Petru Barbariću. Svaka riječ, svaki potez, svaka slika jako puno govori i mi gore u Travniku gdje se čuva grob Petra Barbarića i postali smo kod časničko mjesto, smo silno zahvalni i nastojat ćemo prezentirati svoj djeci u središnjoj Bosni koji rade po hrvatskom nastavnom planu i programu ovaj, rekao bi, molitvenik koji nosi naslov Divan Mladić Petra Barbarića. Nakon što se Petar Barbarić proglasi blaženim, bit će prvi blaženik s područja Hercegovine. Tako će svi vjernici, a posebice hrvatska mladež, u Petru dobiti divan uzor kršćanskog života. On je svetac za mlade i može im puno pomoći u traženju smisla, u traženju izbora, poziva, zanimanja i u nekakvim životnim kušnjama. Evo, dirljivo je svako jutro vidjeti kako na njegov grob dođe do jedno 200 djece i svako jutro je misa na njegovom grobu. Kažem, bit će počašćen ukoliko osjetimo da i Ljubušaci, župe, različite udruge, kulturne, obrazovne, dolaze na njegov grob i ova naša suradnja, povezanost mene čini jako sretnom. Slikovnica košta 5 konvertibilnih maraka i moći će se kupiti u školama i vrtićima. Prikupljeni iznos od prodaje donirat će se kao pomoć za obnovu podrumskih prostorija kripte Katoličkog školskog centra Petar Barbarić u Travniku. Slikovnica je napravljena s ciljem da oni koji je budu čitali slijede Petrovo geslo, najbrži put u nebo je vršiti svoje dužnosti.